Mogu samo još, malo pre gospodin Šuta iz HDZ-a spominja, pa on baš spomenija projekt Žnjana. On je navela da taj projekt se ne bi mogao financirati iz ovih izvora. Ono što smo mi razgovarali, kako smo i dogovorili sa Ministarstvom financija, radilo bi se o mehanizmu koji se zove kapitalna pomoć našim tvrtkama i koja bi se onda realizirala kada taj projekt postane europski projekt koji ćemo mi nominirati kroz ITU mehanizam. Dakle, jedan dio financiranja Žnjana, kako mi to sad predviđamo, je da bude iz ITU mehanizma, a jedan dio od ove kapitalne pomoći. To je moguće po zakonu, koje su tako razgovarali sa Ministarstvom financija. Ako sam dobro razumjela, znači moglo bi se praktički pronaći neko novi izvor financiranja za određene projekte, vi bi zapravo kroz europske projekte mogli nešto financirati i da. Na taj način i neke druge projekte nominirati. Da, recimo tipični primjer su vam škole. Mi smo ovdje nominirali neke od škola, mi ćemo još i neke druge škole nadograđivati, sada radimo projekte praktički za nadogradnju svih škola, proširivanje da oni mogu preći u jednu smjenu. Mi ćemo te škole, jedan dio tih sredstava ćemo financirati iz europskih fondova, iz nacionalnog programa za otpornost i oporavanje. I ako mi pronađemo, mi više pronađemo novaca iz europskih fondova, mi bi onda manje uzeli odavde, ali bi onda na novo otvorili mogućnost da možda neke druge projekte među vremenu možemo uvrstiti u ovaj scenarij financiranja, a u konačnici, ako ne želimo dignuti ovoliko sredstava, mi i ne moramo i nema nikakvih penala. To je isto tako jedan od stvari koja je zanimljiva kod ovog modela financiranja. Da, dakle ne moramo uzeti onaj ostatak nakon ne socijalnih djela. Točno, ne moramo niti ovo sve tranše povući ako ne želimo, ako vidimo da neke projekte nećemo realizirati ili smo pronašli financiranje iz nekih drugih sredstava. To je ta fleksibilnost koja je isto tako ugrađena i koja je najbolja fleksibilnost koju možete dobiti danas. Ja možemo općenito samo reći u kakvom su stanju sva ti projekti koje planiramo financirati? Da, može, ja vam mogu vrlo kratko reći. Samo zapravo koliko je da... Recimo, projekt Plaža Žnjana smo završili prethodno savjetovanje o dokumentaciji i sada bi uskoro trebala, sada je to na provjeri ostali smo u SAF-u na provjeru da vidimo oni malo kako to izgleda te naše dokumentacije i za koji možda tjedan i tako dalje bi trebali objaviti javni natječaj za radove sa Plažu Žnjana.